Dobar dan, poštovani gledatelji, slušatelji, dobrodošli u novu emisiju Nove vizure. Često puta govorimo o pravima osobama s invaliditetom, što oni imaju prava, što nemaju, kako se socijaliziraju. Na ta pitanja odgovorit će nam novi pravobranitelj Dario Jurašić. Dobar dan. Kako ste? Evo, izvrsno, koristim prilikom da vam se zahvalim na pozivu u ovom zahtjevnom formatu i za vas i za mene, pa se nadam da ćemo biti dovoljno zanimljivi svim vašim gledateljima i slušateljima. Prije svega, drago nam je da vam se sviđa naš projekt. Apsolutno, projekt je vrlo zanimljiv. Imao sam priliku pogledati nekoliko vaših uradaka i zapravo sam shvatio da je jako informativan, tako da gosti u tom formatu mogu slobodnije govoriti i mogu reći one informacije što možda onim malo strožijim intervjuima, razgovorima kada smo jako ograničeni sa sadržajem, sa vremenom ne stignemo. Tako da evo, veselim se ovom vremenu i kažem, nadam se da ćemo biti dovoljno i zanimljivi i informativni za sve oni koji nas gledaju. Pa to mi je cilj. Pa ovako, dajte nam recite na početku, otkud vi u uredu za pravobranitelja? Kako je to sve krenulo? Pa cijela moja priča, ja sam inače po obrazovanju pravnik i nakon završenog pravnog studija prvi poslovi nisu imali puno veze sa ljudskim pravima, no međutim vrlo brzo kada sam došao u ministarstvo, tada je bilo pomorstva, prometa i veza, kao mladi pravnik dobio sam zadatak baviti se ostvarivanjem prava na cestarinu i na godišnju naknadu, zapravo oslobađanje tih prava. To su bili poslovi koje stariji kolege baš i nisu htjeli raditi. I tadašnja pomoćnica ministra me je zadužila da pokušam to malo usustaviti, napraviti smisao u toj cijeloj priči i tako je krenula ta priča. Vrlo brzo sam u ministarstvu počeo dobivati u rad zadatke koji su vezane sa pravima osoba s invaliditetom, sa ostvarivanjem prava obitelji i djece s teškoćama u razvoju i to je nekako vodilo tome da sam bio u nekom trenutku imenovan tamo još čini mi se 2013. 14. u povjerenstvo Vlade Republike Hrvatske za osobe s invaliditetom kao predstavnik ministarstva i tako je počela moja priča sa bavljenjem ljudskim pravima, posebice pravima osoba s invaliditetom i djece s teškoćama u razvoju i naravno kada se nekom trenutku otvorila prilika, kada sam vidio natječaj, kada je prva pravobraniteljica za osobe s invaliditetom, gospođa Anka Slonjšak, kada je raspisala natječaj za izbor zamjenika, ja sam se javio i evo imao sam sreću da sam bio izabran. Tako da sam evo na taj način došao u instituciju pravobranitelja za osobe s invaliditetom. Prije nego što sam postao sada nedavno u ožujku, znači ove godine pravobranitelj, 7 godina sam radio kao zamjenik pravobraniteljice za osobe s invaliditetom, vrijeme u kojem sam puno toga naučio i zapravo shvatio koji je taj put kojim moramo krenuti i kojim kao institucija možemo nastaviti. Pa evo, govorite o samim pravima osoba s invaliditetom. Neki dan sam pročitao na jednom portalu, izjavili se da je veliki problem siromaštvo osobe s invaliditetom i diskriminacija. Možete nam to malo pojasniti? Naravno, čitali ste izvješće o podnošenju izvješća o radu pravobranitelja za osobe s invaliditetom za 2021. godinu i to su upravo bili naši naglasci u toj 2021. godini. Naime, kao pravobraniteljska institucija svake godine podnosimo izvješće o radu Hrvatskome saboru. To se izvješće ne tamo samo sluša, nego se ono i raspravlja. O njemu se, možemo reći, nažalost, i glasa. Ali ono što je bitno da smo zapravo te 2021. godine utvrdili da su brojne osobe s invaliditetom bile na pragu siromaštva i da je zapravo to jedan bio od velikih izazova za osobe s invaliditetom i naše preporuke su upravo išle u smjeru na koji način se mogu otkloniti te opasnosti za osobe s invaliditetom, jer moramo shvatiti da osobe s invaliditetom ne smijemo promatrati samo kroz prizmu zdravstva i socijalne skrbi. Znači, se polako to mijenja. Mijenja se zasigurno i možemo evo sada u 2024. godini, s obzirom na vaše pitanje o siromaštvu, možemo reći da su materijalna prava, određena materijalna prava velikog dijela osoba s invaliditetom danas u Hrvatskoj poboljšana. Kao i sva prava zapravo od razdoblja donošenja konvencije o pravima za osobe s invaliditetom 2007. godine, koja je napravila veliki iskorak i velike promjene u cijelome svijetu, pa u tako Republici Hrvatskoj, možemo reći da upravo zbog te konvencije osobe s invaliditetom danas ostvaruju, imaju veća prava nego što su imali prije donošenja te konvencije. A konvencija je upravo uvela jedan socijalni model odnosa prema osobama s invaliditetom, gdje osobe s invaliditetom više nisu promatrane kroz medicinski model ili kroz model milosrđa, isključivo kao pacijente, kao bolesnike, kao osobe koje su isključivo i samo pripadnici ili članovi ugroženih društvenih skupina, nego se zapravo priznaje svim osobama s invaliditetom prava u svim područjima, od odgoja, obrazovanja, zapošljavanja, rada, pa sve do sporta i kulture. I to je upravo ono na čemu moramo inzistirati. Poboljšavanje materijalnog statusa osoba s invaliditetom
invaliditetom, jer moramo znati, a vjerujem da sve osobe s invaliditetom koje nas i sada u ovom trenutku gledaju, znaju da život osoba s invaliditetom je skuplji. I on ima veće izdatke nego život osoba bez invaliditeta i to je razlog zbog koga smo prepoznali da upravo izdvajanja koje invaliditet donosi u životu i svakodnevnom funkcioniranju dovodi, nažalost, osobe s invaliditetom u rizik od siromaštva. I te 2021. godine to je bila jedna tema kojom smo se bavili, a diskriminacija kao jedna negativna pojava, kao stavljanje nepovoljniji položaj neke osobe samo na temelju zdravlja i invaliditeta, što su diskriminacijske osnove s kojima se bavi naša institucija, moraju biti spriječene. I moramo zapravo spriječavati pojavu diskriminacije u društvu. Bojim se da nikad nećemo iskorijeniti, da nikad ne možemo u potpunosti ukloniti diskriminaciju u svim područjima života, ali evo, to je nešto na čemu mislimo da trebamo puno raditi i zapravo moramo učiniti da život osoba s invaliditetom u svim područjima ima jednake mogućnosti kao i osoba bez invaliditeta. Drago mi je da ide to sve na bolje, međutim, ova emisija je rađena za sveučilište, dakle za Zagrebačko sveučilište, pričam malo o školovanju. I na sveučilištu radimo određene, ajmo reći, mjere za osobe s invaliditetom, buduće studente, prilagodbe itd. Imamo, na svakom fakultetu postoji koordinator za osobe s invaliditetom, isto tako student za osobe s invaliditetom. Me zanima sve to, lijepo mi imamo mjere, a postoci su još uvijek poražavajući. Gdje je problem? Postoci su poražavajući i sam podatak da manje od 1% osoba s invaliditetom završava, dakle fakultet imaju diplomu visokog učilišta ili fakulteta, pokazuje zapravo da nemamo dovoljno osoba s invaliditetom, da nemamo dovoljno usklađeni sustav obrazovanja. Ono što mi vidimo kao najveći problem nastaje nešto ranije. Naime, veliki broj osoba s invaliditetom, tada djece s teškoćama u razvoju, nam se gubi nakon osnovne škole, koja je obvezna u Republici Hrvatskoj. Po zakonu, i srednja sad po novom će biti. Kada bude, nadam se da će to malo poboljšati situaciju, ali nakon osnovne škole nam se gubi dio djece s teškoćama u razvoju koji ne nastavljaju svoje školovanje u srednjoškolskim ustanovama, u obrazovnim ustanovama i onda zapravo ne dolaze na fakultet. Dio problema je u tome, a drugi dio problema su naravno neke svakodnevne pojave, zapreke, prepreke koje sprječavaju osobe s invaliditetom uključivanje, kao što je nemogućnost nepostojanje pristupačnog prijevoza, nepostojanje pristupačnog smještaja za studente sa invaliditetom, nepostojanje potpore osobne asistencije u studentskim domovima, u prostorima, znači ne samo prostoru predavanja gdje studenti i studentice slušaju izlaganja predavača, slušaju svoje kolege, nego u svim onim segmentima funkcioniranja svakodnevnog studentskog života, pristupačnost prostora, dakle ne samo pristupačnost predavaonice, nego pristupačnost ulaza, postojanje pristupačnog sanitarnog čvora, pristupačnost knjižnice, kantine i svih onih sadržaja koje studenti imaju. Sve su to zapravo zapreke s kojima se studenti suočavaju. Još jedan trenutak danas prepoznajemo, a to su stipendije. Nekada te stipendije su bile namijenjena i za posebnu kategoriju gdje su pripadali i studenti s invaliditetom. Ja sam je osobno imao kao nadareni student. Evo onda znate u pravilu da ste kao osoba s invaliditetom i kao nadareni studenti imali pravo na stipendiju. Danas nemamo dojam da su nam studenti s invaliditetom utopljeni ili uklopljeni u sadašnji sustav stipendiranja koje se dodjeljuje na osnovu Ministarstva znanosti i obrazovanja. Tako da mislimo da su to neki pomaci koji bi se trebali napraviti kako bi omogućili i motivirali mlade ljude na studiranje i na kraju dana njih učinili zanimljivim tržištu rada. Veliki, mislim da to svi zapravo već znamo, ne samo osobe s invaliditetom, a moramo istaknuti da osobe s invaliditetom uvijek dijele sudbinu društva. Oni nisu neki izuzetak ili neka posebna skupina koja živi svoj neki život, nego dijele sudbinu svih građana, ali vidimo zapravo da postoje značajne odstupanja sustava obrazovanja od potreba na tržištu rada. Tako da evo, nadamo se da će u budućnosti i malo usklađivanje tih potreba koje postoje na tržištu rada za određenim profilima, za određenim stručnjacima, određenih vještina i određenih iskustva, doprinijeti tome i da osobe s invaliditetom više studiraju. Ali evo, drago mi da ste istaknuli primjer koordinatora za studente s invaliditetom koji danas postoje gotovo na svim sveučilištima i na svim ustanovama, visokim učilištima, dakle ustanovama visokog obrazovanja, koji su jedna spona, jedna poveznica između studenta i onih izazova koje oni imaju tijekom studiranja i zapravo im omogućavaju jednu adresu, jednu točku, jednu informacijsku točku gdje mogu dobiti informacije ili potražiti rješenje za problema s kojim se susretnu prilikom svog studiranja.
Sad me zanima jedna priča. Dakle, imamo osobu s invaliditetom, ona završi fakultet. Koliko je ona, neću reći, konkurentna na hrvatskom tržištu za posao i koliko poslodavci imaju razumijevanja ili predrasuda. Ajmo to tako lijepo paketirati. Da li razumijete pitanje? Naravno. Znači, iako imamo povećanje broja zaposlenosti osoba s invaliditetom u posljednje 2 do 3 godine, sve više osoba s invaliditetom se zapošljava na tržištu rada, to još uvijek nisu toliko značajne brojke. To su mali brojevi. To su mali brojevi, ali pomak postoji. Koliko su osobe s invaliditetom zapošljive na tržištu rada je jako dobro pitanje, jer brojni poslodavci, nažalost, i danas imaju predrasude prema osobama s invaliditetom. Plaćaju rađe kazne nego da ih zapošljavaju. Tako je, kod kvotnog zapošljavanja neka će se odlučiti radije platiti tu kvotu, znači tu zapriječenu penalizaciju zbog nezapošljavanja osobe s invaliditetom umjesto zapošljavanja i još uvijek imamo to jedan subjektivno mišljenje da je invaliditet zapreka za rad. Ali mi znamo da to zapravo nije, da su osobe s invaliditetom jednako vrijedni radnici kao i osobe bez invaliditeta. Čak nam pojedini poslodavci koji se odluče zaposliti osobu s invaliditetom potvrđuju sa svojim primjerima da su dobro odlučili, ne iz razloga što su osobe s invaliditetom bolji ili vrijedniji radnici, ili više rade, ili zato što se više trude, ne znam kako bi to detaljnije objasnili, ali su jednostavno više motivirani za zadržati taj posao koji imaju jer nemaju za sebe previše prilika na tržištu rada. I onda kad dobiju pravu priliku u radnom kolektivnom okruženju koje ih prihvati, onda su jako motivirani da tu priliku i zadrže. I tu zapravo dolazimo do jedne beneficije, jedne prednosti za poslodavca, a to je da dobijaju jednoga odanog radnika, zaposlenika koji će dati sve od sebe zapravo da napravi i ispuni svoje radne zadatke. U tom kontekstu nam je jako važno da osobe s invaliditetom koji završe fakultet da ne budu dugo nezaposlene osobe, jer nam iskustva i istraživanja pokazuju da dugotrajno nezaposlene osobe, a pritom mislimo na osobe koje su 2 ili više godina na Zavodu za zapošljavanje i ne pronalaze svoj posao, da im tijekom tog razdoblja značajno opadaju njihove sposobnosti i vještine koje su stekli tijekom svoga obrazovanja ili tijekom prijašnjeg rada na prijašnjem radnom mjestu i da oni zapravo sami po sebi, samo zbog te činjenice dugog izbivanja sa tržišta rada, postaju još teže zapošljivi na tržištu rada. Tako da evo, naši koraci bi svakako trebali biti u smjeru i daljnjeg ohrabrivanja poslodavaca za zapošljavanje osoba s invaliditetom, a moramo biti iskreni da i država tu jako puno čini, tako da postoje jako različiti i brojni poticaji za zapošljavanje osoba s invaliditetom. Sad smo malo nedavno pričali da mi zapravo zapnemo iz osnovne u srednju školu kad se radi o osobnom s invaliditetom školovanju. O tome smo malo prije sada rekli. Pa da li vam se čini, bar s mog aspekta, već godinama radim ovaj posao što radim, da tu stvari u tome što roditelji ne odgajaju dijete s invaliditetom da bude nekako na tržištu rada prezaštitnički prema njemu, da li vi dijelite to mišljenje sa mnom ili ne? Pa ovisi slučaj do slučaja. Znači, jako je teško generalizirati. Svi smo osjetljivi na djecu, tako da je to potpuno razumljivo da i roditelji imaju posebnu emociju, posebnu povezanost sa svojom djecom i naravno da svi želimo svoj djeci, pogotovo našoj djeci, sve najbolje. Naravno da se tu nekad javlja jedan određeni, možda prezaštitnički odnos prema djetetu. Mislim se mu kasnije dobi, zapravo kad on treba krenuti na fakultet, da roditelji će mu sve napraviti, samo da se on ne makne od kućnog praga, ne? Tako je vjerojatno sa svom djecom, ne samo sa osobama s invaliditetom, nego svi roditelji žele zadržati svoju djecu što duže u sebe. To je naravno apsolutno razumljivo. Međutim, primjećujemo ili možemo reći da postoje te situacije kada su roditelji s jedne strane prezaštićeni prema svojoj djeci, a s druge strane imamo i situacije kada roditelji teško prihvaćaju ili ne prihvaćaju invaliditet svoga djeteta. Tako da onda imamo zapravo drugu situaciju. Jednostavno, ovisno od slučaja do slučaja, ono što je najbolji savjet svim roditeljima djece s teškoćama u razvoju, da ih pokušaju što više uključiti u društvo, uključiti sve procese, uključiti u obrazovanje, a mi se kao društvo moramo potruditi da im to možemo omogućiti. Danas je apsolutno prihvatljivo, čak bi mogli reći da nije iznimka, recimo primjerice da djeca sa sindromom Down pohađaju redovnu nastavu, redovna razredna odjeljenja. Prije 5, 7, 8 godina to je bila naučna fantastika. Ali evo, to je samo jedan od primjer, znači, uključivanja, sve većeg uključivanja djece s teškoćama u razvoju u obrazovanje. Naš je zadatak da to obrazovanje učinimo pristupačnijim, prije svega da ne postoje one fizičke barijere koje postoje po pitanju ostvarivanja, osiguravanja pristupačnosti, ali evo iskoristio bih priliku i ukazao da se pojam pristupačnosti ne odnosi samo na fizičke
barijere. Znači ne samo na stepenice, nepostojanje dizala, nepostojanje pristupačnog ulaza, nego se odnosi i na važne pojmove kao što su pristupačnost informacija, komunikacija, koje su jako važne za osobe sa osjetilnim oštećenjima, kao što su primjerice osobe sa oštećenjima vida, osobe sa oštećenjima sluha, a na kraju dana i sa osobe sa intelektualnim teškoćama koje se teško mogu snalaziti u tim složenim sadržajima gdje im je potrebno možda prevesti određene komplicirane, složene sadržaje u njima lako razumljiv format. Tako da su sve te neke prilagodbe u društvu, u našem okruženju, u našem funkcioniranju, prilagodbe usluga, prilagodbe proizvoda, procesa, površina, javnih površina, sredstva javnog prijevoza važna kako bi osobe s invaliditetom, pa onda govorimo i o djeci s teškoćama u razvoju i studentima i studenticama s invaliditetom, mogle biti u potpunosti uključeni u sustav obrazovanja. Evo, stigli smo pitanje po pitanje, poruku za kraj, molim vas. Pa, poruka je svima nama da pokušamo biti zaista društvo jednakih mogućnosti. To je jedna floskula, jedna vrlo često deklarativna izjava. Mi se trudimo i naš je zadatak kao institucije, dakle govorimo o instituciji pravobranitelja za osobe s invaliditetom, da budemo poveznica između osoba s invaliditetom, njihovih obitelji i institucija koje mogu raditi i mogu rješavati njihove izazove. Tako da evo, jedna želja ili poruka je da pokušamo svi učiniti da naše društvo, da naša okruženja, da naši poslovni procesi budu još otvoreniji i pristupačniji za osobe s invaliditetom. Zahvaljujem vam na lijepim riječima. Meni ne preostaje ništa drugo, poštovani gledatelji i slušatelji, nego da se odjavim i najavim neki novi sastav na nekoj novoj priči. Doviđenja, poštovani gledatelji i slušatelji.